dajem na glasovanje prijedlog godišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Rijeke za 2014. godinu. Ko je za, molim vas? U drugom pokušaju ruku je tako bilo dovoljno. 19 ih je bilo u zraku uz jedan suzdržani i prijedlog je prošao. Problemi oko točke koja nije trebala biti nikakav problem počeli su na prošlom gradskom vijeću, kada su vladajući slučajno ostali bez jednog glasa i prijedlog nije prihvaćen. Drugi pokušaj obilježila je rasprava, ali i prazne stolice. Sve je počelo odbijanjem prigovora Bojana Kurelića iz Akcije mladih, koji je tražio da se točka skine s dnevnog reda uz obrazloženje da je izvješće trebalo biti usvojeno do 1. lipnja. Prvi je odustao PGS. A ako je upućen prigovor, onda je red da se o njemu raspravlja i glasuje bez obzira na to što zasigurno ne bi prošao. Meni se čini doista da je ovo sada bilo silovanje demokracije. Klub PGS-a dalje neće sudjelovati u raspravi i neće sudjelovati kod glasanja. Hvala. Da se o toj točci raspravljalo i glasovalo i također klub HDZ-a i HSP dr. Ante Starčić ni po koju cijenu ne želi sudjelovati u ovoj lakrdi i šlamperaju od gradonačelnika pa do onih koji su i predložili ponovno ovu točku dnevnog reda. I mi ćemo napustiti ovu sjednicu jer ne želimo u tome sudjelovati. Hvala vam lijepa, doviđenja. Hvala. Sljedeći se u ime kluba javio gospodin Bojan Kurelić, dakle u ime liste za Rijeku i u ime kluba liste za Rijeku, Akcija mladih. Nije mi jasno zbog čega se siluje procedura, zbog čega se nije dalo da se razgovara o prigovoru na dnevni red, obzirom da u poslovniku tu očigledno postoje nekakve rupe, kao što postoje rupe u zakonu, da mi sad ponovo raspravljamo i glasamo isto točke koje smo već raspravljali i glasovali na prošloj sjednici. I ovim putem isto tako najavljujem da ni klub liste za Rijeku i Akcije mladih neće sudjelovati u daljnjoj raspravi niti u glasanju o ovoj točki dnevnog reda. Imamo situaciju da oporba traži da mi skinemo točku s dnevnog reda, što našim poslovnikom nije predviđeno. I klub SDP-a smatra da je i gradonačelnik podnio izvješće u zakonskom roku, a da kolege iz opozicije moraju naučiti poslovnik o radu gradskog vijeća. Pa je prijedlog SDP-a bio da se nastavi s točkom dnevnog reda. Naravno i nastavilo se, a u sjeni prve brojke, one od 19 ruku u zraku, prošla je ona od 683 milijuna kuna. Toliko su iznosili gradski prihodi prošle godine, što je gotovo za 2% manje nego prethodne godine, a rashodi su bili 25 milijuna kuna veći od prihoda.